moram priznati da mi je bilo vrlo teško odlučiti se na ponovni politički angažman, iako sam bila dugo u politici i mogu reći da imam itekako političko iskustvo. Upravo iz tog razloga, zbog osjećaja te odgovornosti i prema gradu i prema našim sugrađanima, i znam da ova funkcija zaista iziskuje i dosta slobodnog vremena angažmana, pa mogu čak reći i žrtve po pitanju obitelji, djece i tako dalje, ali evo, odluka je ipak bila da sam sad tu gdje jesam i kao što sam rekla, naravno da ću biti predsjednica. Uvijek moram zahvaliti našim novogradišankama i novogradišanima koji su zaista to povjerenje i svoj glas dali baš našoj listi, a to ne znači da se nećemo isto, ne samo ja kao predsjedavajući, nego i svi članovi ovog gradskog vijeća ponašati jednako, jednaki se žarom boriti i za sve naše građane, sve njihove potrebe. Što reći, kakvi su planovi? Osluškivati probleme, vidjeti koji su problemi, koje su potrebe, koji su ciljevi, usko surađivati sa gradonačelnikom koji je pokazao i dokazao što može. Puno toga je u planu. Vidjeli ste u našoj kampanji i našim programima koliko je zacrtano toga, tako da evo, jedna dobra suradnja, partnerski odnos sa ostalim članovima iz drugih političkih opcija i ništa, idemo raditi, ostvarivati svoje cilje i zacrtane programe. Općenito u našem gradskom vijeću vidjeli ste imamo više žena nego muškaraca, to mi je izuzetno drago, nemojte ovo shvatiti kao nikakvu diskriminaciju ili nešto slično. Naravno, dosta mladih, pogotovo na našoj listi koje uključujemo, drago nam je, teško je i postoji određeni problem da se mladi ljudi uključuju u politiku, a evo, mi imamo tu sreću. Hvala im na tome, vjerujem da će oni biti jako dobri. Sad su krenuli i da je pred njima itekako dobra politička budućnost.